Unutar našeg sunčevog sustava postoji jedan planet koji znanstvenici već dugo nazivaju zlim blizancem Zemlje. Ne zato što izgledaju isto, već zato što su gotovo iste veličine, mase i sastava. Ali dok je Zemlja prepuna života, ovaj planet je doslovno postao pakao, a njegovo ime je Venera. Na prvi pogled izgleda kao obična svjetla zvijezda na noćnom nebu. Zapravo, to je jedna od najsvjetlijih stvari koje možemo vidjeti na nebu nakon mjeseca. Ali nemoj se zavarati, jer Venera ima posebne karakteristike. Ovaj planet ima sposobnost rastopiti željezo, zdrobiti svemirske letjelice i uništiti sonde u samo nekoliko minuta. Ipak, a tijekom hladnog rata, jedna je Zemlja više puta pokušavala istražiti taj planet. To je bio Sovjetski savez. Dok je moderni svijet danas zaokupljen Marsom i mogućnošću budućih kolonija tamo, 1960-ih se dogodilo nešto neobično. Znanstvenici su tada bili više usmjereni na Veneru nego na Mars. Ali zašto? No prije nego što počnemo, ne zaboravite lajkati ovaj video. To nam puno znači kao kreatorima sadržaja. Hvala vam puno i sada možemo početi. Jer još odavno astronomi znaju da je Mars hladan i suh. To se može vidjeti snažnim teleskopima sa Zemlje. Ali Venera? Situacija je drugačija, površina se ne može vidjeti. Jer je prekrivena izuzetno gustim oblacima, kao da je stalna oluja. Zbog toga su se mnogi znanstvenici tada počeli pitati što se zapravo nalazi ispod njih. Neki su vjerovali da je to možda svijet tropske džungle. Mokri planet, pun kiše, močvara, neobičnih biljaka i vanzemaljskih stvorenja. Zato što je bliže Suncu nego Zemlja, neki su mislili da je možda samo malo topliji. Ali još uvijek je moguće da ima života. Ali neki su znanstvenici upozoravali. Jedan od njih bio je poznati astronom Carl Sagan. Prema njegovoj analizi, moguće je da Venera nije raj, već planet s ekstremnim učinkom staklenika. To znači da je toplina možda zarobljena u njezinoj atmosferi, sve dok klima planeta nije potpuno izmakla kontroli. A kada su stigle sovjetske sonde, tada je istina počela izlaziti na vidjelo. Tijekom vrhunca svemirske utrke, Sjedinjene države i Sovjetski savez nisu se natjecali samo u znanosti. Bila je to i borba ponosa, propagande i globalne dominacije. Svijet je već bio iznenađen kada je Sovjetski savez lansirao Sputnik 1, prvi umjetni satelit u povijesti. Nakon toga poslali su Jurija Gagarina kao prvog čovjeka u svemir. Zato je bilo prirodno da su također željeli biti prvi koji će stići na Veneru. Ali ta je misija bila izuzetno teška. Zapamtite, tada još nije bilo naprednih računala kao danas. Nije bilo moderne AI navigacije, brzih procesora ili sofisticiranih simulacija. Većina izračuna radila se pomoću primitivnih računala i matematičkih procjena. Ali čak i tako, sovjetski inženjeri su nastavili s jednim od najambicioznijih projekata svog vremena, programom Venera. To je bila serija sovjetskih svemirskih misija posebno napravljenih za proučavanje Venere. I zapravo, to je bio jedan od najopasnijih istraživačkih projekata. U povijesti svemirske znanosti, prve sonde su lansirane početkom 60. godina, ali su stalno doživljavali neuspjehe. Neke sonde su nestajale u svemiru, a neke su eksplodirale tijekom lansiranja. A neke su gubile komunikaciju. A neke su se potpuno kvarile prije nego što bi stigle do cilja. Ali Sovjetski savez nije odustajao. Kako su se neuspjesi gomilali, sve su više shvaćali koliko je Venera neprijateljska. Tamo su otkrili da je atmosfera Venere gotovo potpuno sastavljena od ugljičnog dioksida. Prema podacima iz sovjetskih i kasnijih NASA misija, atmosferski tlak na njenoj površini je više od 90 puta jači nego na Zemlji. Da bi shvatio koliko je to ozbiljno, to je kao da si pod gotovo kilometrom vode. I nije samo tlak problem. Prosječna temperatura na površini Venere doseže više od 800 stupnjeva Fahrenheita ili preko 460 stupnjeva Celzijusa. Na Veneri je čak toplije nego na Merkuru, iako je Merkur bliže Suncu. Ali zašto? Zbog nekontroliranog efekta staklenika. Prema planetarnim znanstvenicima i podacima NASA, toplina je zarobljena u atmosferi Venere zbog izuzetno guste koncentracije ugljičnog dioksida. I što je planeta toplija, to više gubi sposobnost hlađenja. Rezultat je planeta koja izgleda kao golemi ekspres lonac. I tamo je Sovjetski savez pokušao sletiti. Tijekom 70. godina misije Venera počele su ostvarivati proboje. Nisu se samo približavali Veneri. Postupno su počeli ulaziti u njezinu atmosferu.
i dok su sonde silazile prema dolje, otkrili su nešto iznenađujuće. Oblaci Venere nisu obični vodeni oblaci. To su zapravo oblaci sumporne kiseline, kisela kiša, otrovni zrak i gotovo da nema kisika. Ako bi čovjeka iznenada stavili na Veneru bez zaštite, vjerojatno bi preživio samo nekoliko sekundi. Isto vrijedi i za sonde. I unatoč tome, postoji jedna misija koja je postala povijesna. Slijetanje sonde Venera 7. Ovo je prva letjelica u povijesti koja je uspješno poslala podatke s površine drugog planeta. Iako nije dugo trajala, to je bilo dovoljno da se dokaže kako je moguće doći do površine Venere. Nakon toga, Sovjetski savez je još više pojačao svoje misije. A kad su stigle sljedeće sonde Venera, tada je čovjek prvi put vidio pravi izgled Venere. To nije bila džungla, to nije bio oceanski svijet, to nije bio izvanzemaljski raj. To je bio mrtav svijet, tamno nebo, kamenit i uništen teren, gusta, narančasta atmosfera i vrućina kao da je beskrajna, apokalipsa. Prema slikama s misije Venera 13, površina Venere izgleda kao kombinacija vulkanske pustoši i industrijske peći. Sonde su izdržale samo oko sat vremena prije nego što su potpuno uništene zbog ekstremnih uvjeta. I to je razlog zašto se gotovo nitko više nije vratio tamo nakon toga. Ne zato što znanstvenici nisu zainteresirani, već zato što je izuzetno teško i skupo napraviti letjelicu koja može preživjeti na Veneri. Zapravo, do danas je to još uvijek jedno od najtežih mjesta za posjetiti u sunčevom sustavu. Ali iako je izuzetno opasna, Venera i dalje ostaje važna za modernu znanost. Zašto? Moguće je da nam ona pokazuje budućnost planeta kojem je klimatski sustav izmakao kontrole. Neki znanstvenici također vjeruju da je Venera možda nekada davno, prije milijardi godina, imala vodu. Ali kako se pojačavao efekt staklenika, voda je postupno isparavala dok cijeli planet nije postao sušna, paklena pustinja. A za mnoge istraživače to je upozorenje. Podsjetnik na to koliko je krhka ravnoteža klime jednog planeta. Zato, iako desetljećima nije bilo uspješnog ljudskog slijetanja na Veneru, interes za nju i dalje ne nestaje. Prema NASA i Europskoj svemirskoj agenciji planiraju se nove misije kako bi se planet ponovno proučavao koristeći modernu tehnologiju. Jer do danas još uvijek ima mnogo tajni skrivenih ispod njezinih gustih oblaka. A možda je najstrašniji dio Venere ne njezina vrućina, već mogućnost da bi se to moglo dogoditi i našem planetu Zemlji. Unatoč svemu tome, vratimo se. Unatoč nizu problema, još uvijek je postojala jedna stvar koja je tada davala nadu Sovjetskom savezu. To je bilo to što su njihove sonde stigle do Venere. Samo što nisu uspjeli dobiti najvažniji dio misije. Obje prve sovjetske letjelice također su izgubile komunikaciju prije nego što su uspjele poslati korisne informacije natrag na Zemlju. To je kao da ste poslali istraživača na tajanstveni otok, ali je veza prekinuta prije nego što je uspio reći što je vidio. Dok su sovjetski inženjeri bili zauzeti proučavanjem što je pošlo po zlu, jedna druga zemlja tiho se pripremala da ukrade svu pozornost. A to nije nitko drugi nego Sjedinjene Američke Države. Godine 1962 NASA je pokrenula misiju koja će promijeniti ljudsku percepciju Venere. Mariner 2. Ovo je bila prva uspješna misija preleta planeta u povijesti. Nije sletjela na površinu, ali dovoljno se približila da prikupi prve stvarne podatke o planetu. A ono što su otkrili bilo je još gore nego što su očekivali. Dok se sonda približavala Veneri, počela je bilježiti očitanje radijacije i temperature iz atmosfere planeta. A prema podacima NASA, već je bilo izuzetno vruće, iako su mjerenja bila tek u gornjim slojevima atmosfere. Nije riječ o jednostavno toplom tropskom svijetu, niti o močvarnom planetu. To je zapravo divovska pećnica u svemiru. Prema tadašnjim znanstvenicima, toplina koju je detektirala misija Mariner dosezala je više od 400 stupnjeva Celzija. I zapamtite, to su bila samo orbitalna mjerenja. To znači da su uvjeti na samoj površini mogli biti još gori. Tamo je još više potvrđena teorija o nekontroliranom učinku staklenika, jer i na Zemlji postoji učinak staklenika. To pomaže da toplina planeta ostane dovoljna da možemo živjeti. Ali na Veneri kao da je taj sustav izgubio kočnicu. Kako se povećava količina ugljičnog dioksida u atmosferi, toplina se sve više zadržala. I kako se planet zagrijala, učinak toga postaje sve gori, dok cijeli svijet ne postane pravi pakao. Ali nije samo toplina problem. Mariner 2 je otkrio još nešto što je iznenadilo znanstvenike.
Ispostavilo se da je sloj oblaka na Veneri izuzetno visok. Prema podacima misije doseže gotovo 80 km u visinu. Kao da je cijeli planet prekriven ogromnim pokrivačem. A zbog izuzetno guste naoblake, teleskopi gotovo da ne mogu izravno vidjeti njegovu površinu. Zato, čak i uz nove informacije koje ima NASA, pravi izgled Venere u prošlosti i dalje ostaje misterij. Ali jedna stvar je postala jasna. Gotovo je nemoguće da tamo postoji život. A zbog izuzetno opasnog okruženja, Amerika je postupno gubila interes za misije na Veneru. Radije su odlučili usmjeriti proračun i resurse na misije na Mjesec i na mogućnost budućeg istraživanja Marsa. Drugim riječima, NASA se povukao. Ali za Sovjetski savez oni su to gledali drugačije. Za njih to nije bilo upozorenje, već izazov. Dok se Amerika udaljavala od Venere, Sovjetski savez je vidio priliku da ostvari još jedno povijesno postignuće u svemirskoj utrci. Vjerovali su da su blizu velikog otkrića koje će iznenaditi cijeli svijet. Zato, umjesto da stanu, još su više pojačali program Venera. Izdržljivije letjelice, naprednija zaštita od topline, deblja zaštita od pritiska i još očajniji pokušaji. Kako bi sletjeli na najopasniji planet u sunčevom sustavu. Ali tada još nisu znali da pravi noćna mora Venere tek dolazi. Do 1966. godine tijek svemirske utrke počeo se mijenjati. Više to nije bila samo jednostavna borba tko će prvi stići u svemir. To je sada bila borba tko može preživjeti u paku Venere. Kako su se 60. približavale jednom od najvećih trenutaka svemirske utrke, Amerika i Sovjetski savez krenuli su različitim putem. Amerika je sada usmjerena na Mjesec. Sovjetski savez, s druge strane, još uvijek ne odustaje od Venere. Dok se NASA priprema za povijesne misije slijetanja na Mjesec, sovjetski inženjeri tiho rade na većoj i izdržljivijoj letjelici od svih svojih prethodnih sondi. Tako je rođena nova generacija Venera misija. To više nije bila obična metalna kapsula koja se jednostavno šalje u svemir. Sovjetski savez je već znao da Venera nije običan planet. Zato, ako su htjeli dobiti prave informacije s Venere, morali su napraviti letjelicu koja može izdržati vrućinu, pritisak i toksičnu atmosferu tog planeta. Nove sonde su bile teže, instrumenti složeniji, a misija ozbiljnija. Opremljene su raznim znanstvenim uređajima, poput termometra, analizatora plinova, senzora tlaka i radarskih instrumenata, kako bi se mogle izmjeriti uvjeti dok se spuštaju kroz atmosferu Venere. Ali najvažniji dio dizajna bila je kapsula za spuštanje. To je posebna kapsula koja se automatski odvaja od glavne letjelice kada stigne do Venere. Nakon toga otvara se njezin padobran i polako se spušta prema dolje dok prikuplja podatke o atmosferi. Na papiru je plan dobar, ali u stvarnosti je Venera sasvim druga priča. Kada je lansirana misija Venera 3, ponovno je došlo do kvara sustava dok je bila na putu kroz svemir. Izgubljena je komunikacija prije nego što su znanstveni podaci mogli biti poslani. Ali iako je misija podbacila, dogodilo se nešto povijesno. Sonda je udarila u Veneru. Po prvi put u povijesti čovječanstva, nešto što je napravio čovjek stiglo je na drugi planet. Nije to bilo uspješno slijetanje, već doslovno padanje. Kao da je divovski komad metala bačen ravno na strani svijet. I čak, iako je njegov dolazak bio slučajan, ipak je postao dio povijesti istraživanja svemira. Zapravo, prema povijesnim zapisima sovjetskih misija, oni su također bili prva zemlja koja je poslala svemirsku letjelicu da udari u Mjesec, Veneru i Mars. Ali pravi proboj dogodio se samo godinu dana kasnije, s misijom Venera 4. Ovo je bila prva svemirska letjelica koja je uspješno poslala informacije iz atmosfere drugog planeta. I dok je kapsula polako silazila kroz guste oblake Venere, počela je slati iznenađujuće informacije. U višim dijelovima atmosfere uvjeti su još uvijek bili donekle normalni. Prema znanstvenicima, tamo postoje neki slojevi koji se gotovo mogu usporediti s vrućim danom na Zemlji. Nije previše hladno, niti odmah smrtonosno. Ali kako je sonda nastavila silaziti, tada je Venera počela postajati prava noćna mora. Temperatura je naglo rasla. Atmosferski tlak se povećavao. Zrak je postajao sve gušći. Kažu da je to kao da ronite u vrlo dubokom oceanu. Ali umjesto da vas pritišće voda, sam zrak obavija i drobi svemirsku letjelicu. To je tada bio neobičan koncept za znanstvenike. Jer na Zemlji smo navikli misliti da je zrak lagan.
Ali na Veneri atmosfera je toliko gusta da je gotovo poput tekućine zbog svoje težine. Dok kapsula Venera nastavlja spuštanje, pritisak sve više raste, dok se odjednom prijenos ne prekine. Signal nestaje. Nema više komunikacije. A prema analizi sovjetskih znanstvenika, vjerojatno je kapsula zdrobljena zbog ogromne težine atmosfere Venere, kao zgnječena limenka od gaziranog pića. Tada su shvatili jednu zastrašujuću istinu. Venera je puno gora nego što su mislili. Obična letjelica nije dovoljna. Nije dovoljan običan toplinski štit. Ako žele doći do površine, moraju napraviti jedan od najizdržljivijih robotskih strojeva u povijesti. Ali čak i kad su znali da su male šanse za preživljavanje njihovih sljedećih sondi, Sovjetski savez je ipak nastavio s idućim misijama. Nema povlačenja. Godine 1969. lansirali su niz Venera misija. Iako su gotovo bili sigurni da ni one vjerojatno neće preživjeti do površine. A dok se to događalo, Amerika je bila zauzeta pripremama za još jedan povijesni događaj koji će promijeniti ljudsku povijest. Prvo slijetanje čovjeka na mjesec. U ovoj fazi svemirske utrke bilo je jasno da Sovjetski savez zaostaje u najvećoj borbi desetljeća. Slijetanje na mjesec. Kako se Amerika približavala slanju čovjeka na mjesec, sovjetski su čelnici znali da će im biti teško to sustići. Ali to nije značilo da je borba za njih gotova. Imali su još jedan cilj, a to je bila Venera. Za Sovjetski savez ovdje su možda mogli nadoknaditi zaostatak. Ako uspiju napraviti revolucionarno otkriće na najopasnijem planetu u Sunčevom sustavu, još uvijek mogu pokazati svijetu da su oni pravi kraljevi međuplanetarnih istraživanja. Zato, unatoč nizu neuspjeha, nisu odustajali. Umjesto toga, još su više povećali i ojačali svoje svemirske letjelice. Nove Venera sonde više nisu obične svemirske kapsule. Sada su poput okopnih tenkova napravljeni da prežive u paklu. Deblja čelična ljuska, izdržljivija vanjska struktura. A unutar toga nalazi se titanska sfera koja će služiti kao zaštita instrumenata od ekstremne vrućine na Veneri. Kao da su napravili mali bunker unutar svemirskih letjelica. Dodali su i dodatne amortizere kako bi izdržali udar pri sljetanju. Jer iskreno, sovjetski inženjeri više nisu bili sigurni je li uopće moguće sigurno sletjeti na Veneru koristeći obične padobranske sustave. I bili su u pravu. Godine 1970. stigla je jedna od najvažnijih misija u povijesti istraživanja Venere. Misija Venera 7. Dok se letjelica spuštala kroz atmosferu Venere, isprva je sve bilo u redu. Padobran se otvorio i kapsula je počela usporavati. Ali ubrzo nakon toga pojavio se problem. Prema analizi sovjetskih inženjera, padobran se možda poderalo ili otopio zbog prevelike vrućine. Zbog toga je sonda naglo pala. Kao kamen bačen s neba, brzo, bez kontrole, ravno na površinu Venere. Na Zemlji, svemirska letjelica bi sigurno odmah bila uništena pri takvom slijetanju. Zato su, kad je nestao jasan signal s Venere, 7 promatrači u Sovjetskom savezu pomislili da je to još jedan neuspjeh. Ali primijetili su nešto neobično. Još je uvijek bilo slabog prijenosa. Antena je bila natopljena, a svemirska letjelica oštećena. Još je bila živa. I tu je čovjek prvi put uspio poslati izravne informacije s površine Venere. Ti su podaci konačno potvrdili noćnu moru koje su se znanstvenici pribojavali. Prema mjerenjima sonde, temperatura na površini Venere doseže gotovo 475 stupnjeva Celzijusa. Da bi shvatio koliko je to vruće, to je gotovo ista temperatura kao unutar industrijske pećnice ili pećina drva za picu. Obična elektronika nije dovoljna da preživi. Čak bi se i moderni strojevi danas teško nosili s takvim okruženjem. Ali umjesto da se uplaši, Sovjetski savez je postao još odlučniji. U njihovim mislima, čak i ako su izgubili u utrci za mjesec, još su imali drugu priliku da uđu u povijest. Mogli bi postati prva zemlja koja će otkriti tajne drugih planeta, Venere, Marsa, i možda postati ključ za razumijevanje kako nastaju svijetovi u svemiru. Zato se početkom 1970-ih počeo mijenjati smjer sovjetskog svemirskog programa. Sada su se više usredotočili na istraživanje dubokog svemira. Zapravo 1971. godine poslali su svemirsku letjelicu koja je prva uspješno sletjela na Mars. Iako je signal trajao samo nekoliko sekundi prije nego što je potpuno nestao. Ali nisu odustali od Venere. Zahvaljujući sljedećoj misiji postigli su još veći uspjeh.
Misija Venera 8. Ovoga puta sonda je uspješno sletjela na površinu i slala podatke gotovo sat vremena. I tamo je dodatno potvrđeno koliko je nemoguće preživjeti na Veneri. Osim ekstremne vrućine, atmosferski tlak tamo je gotovo 90 puta jači nego na Zemlji. To je kao da ste uronjeni gotovo kilometar ispod površine mora. I to nije sve. Donji sloj atmosfere Venere također je pun sumporne kiseline. Da, ista kemikalija koja se koristi u akumulatorima automobila. Jednostavno rečeno, gotovo svaki aspekt Venere želi uništiti tvoju letjelicu. Vrućina, tlak, kiselina, otrovni plinovi. Ali postoji još nešto što je otkrila Venera 8, što je dodatno izludilo sovjetske inženjere. Ispostavilo se da na površini Venere ima dovoljno svjetla. To znači da je moguće snimiti fotografiju. A ako uspiju, to će biti prva fotografija s površine drugog planeta. Zato je za sljedeću misiju Sovjetski savez napravio još neobičniju letjelicu nego prije. Misija Venera 9. Težak je gotovo 5 tona. Težak kao odrasli afrički slon. Ali najvažnija promjena je bio sustav za slijetanje. Sovjetski inženjeri su primijetili da je Venera 7, iako je pala, vrlo brzo pala na površinu, ipak nekako uspjela raditi. Zato su pomislili, što ako više ne koriste veliki padobran, nego iskoriste samu gustu Venerinu atmosferu. Zato su iskoristili atmosferu Venere kako bi usporili letjelicu. Tu su napravili novi aerodinamički dizajn za Veneru 9, jer atmosfera na Veneri je zaista posebna. Toliko je gusta da se više osjeća kao voda nego kao običan zrak. Zato, dok letjelica pada, prirodno se usporava, zbog velikog otpora atmosfere. I nakon svih neuspjeha, nesreća i gotovo nemogućih misija, napokon su uspjeli. Godine 1975. ljudi su prvi put vidjeli pravu površinu Venere. Nije slika, nije umjetnikova mašta, već prava fotografija s druge planete. A ono što su vidjeli bio je tih, mračan i naizgled mrtav svijet, kao da je kraj apokalipse. Prva fotografija s Venere nije bila onakva kako su mnogi tada očekivali. Nema izvanzemaljskog rada, nema neobičnih biljaka, nema živih bića koja se kreću. Umjesto toga, svijet je vidio tiho mjesto, puno kamenja, prašine i uništenog terena, kao napuštena vulkanska pustoš. Ali iako izgleda jednostavno, te fotografije imaju ogromno značenje. Jer po prvi put u povijesti čovječanstva vidjeli smo pravu sliku s površine drugog planeta. Prva slika s misije Venera 9 prikazuje oštro kamenje i tlo nalik pijesku oko slijetalice. Nije vizualno spektakularna, ali za tadašnje znanstvenike to je bio ogroman uspjeh. Nakon toga uslijedila je misija Venera 10. Samo nekoliko dana kasnije, izgled mjesta na koje je sletjela bila je drugačija. Teren je bio ravniji, bilo je manje velikih kamenja. A prema analizi znanstvenika, moguće je da je to područje nekadašnji tok lave. To znači da na Veneri već dugo postoji snažna vulkanska aktivnost. I do danas neki istraživači vjeruju da je aktivnost još uvijek moguća. Ali iako je Sovjetski savez već uspješno dobivao slike s Venere, svaka misija i dalje nije bila laka. Jedan od njihovih najvećih problema bio je sam sustav kamera. Zbog izuzetne vrućine u atmosferi Venere, kamera je morala biti zaštićena dok se letjelica spuštala. U suprotnom, leća bi se mogla odmah otopiti ili oštetiti prije nego što stigne do površine. Zato su napravili automatske zaštitne poklopce kako bi prekrili kameru tijekom spuštanja. Problem je što to nije uvijek funkcioniralo. Na nekim misijama, poput misije Venera 11 i misije Venera 12, došlo je do kvara na sustavu poklopca za leću. Svemirska letjelica je bila funkcionalna. Slijetanje je bilo uspješno, ali poklopci kamere nisu se ispravno otvorili. Zato nisu dobivene jasne slike. Kao da si otišao na najopasnije mjesto u sunčevom sustavu, ali si zaboravio skinuti poklopac kamere. Ali nakon nekoliko godina stigla je jedna od najuspješnijih misija na Veneru u povijesti, misija Venera 13. I to je misija koja je svijetu konačno dala najdetaljniji pogled na Veneru. Po prvi put čovjek je vidio slike u boji s površine druge planete. A kad su se slike pojavile, sve je postalo još neobičnije. Narančasto nebo, blijede stijene i prizor koji kao da uopće nije za čovjeka. Prema podacima misije, sonda je sletjela blizu ruba visokog terena ili nečega poput litice.
Zato je osjećaj dubine na slikama bio još jasniji. I tu su znanstvenici još više osjetili da je to stvarno mjesto. Nije crtež, nije računalna umjetnost, već pravi svijet u svemiru. Na slikama se također može vidjeti dio samog svemirskog broda, zajedno s neobičnim metalnim strukturama ispod njega, koji izgledaju kao da imaju zube. To nije samo dizajn, to ima svoju svrhu. Sovjetski inženjeri su stavili metalne peraje i stabilizatore na sustav za slijetanje, kako se sonda ne bi previše okretala ili tresla dok pada kroz gustu atmosferu Venere. Jer ako svemirska letjelica izgubi stabilnost tijekom slijetanja, može se potpuno prevrnuti ili oštetiti prije nego što uspije poslati podatke. Ali misija Venere 13 nije se svodila samo na fotografije. Imala je i sustav za bušenje. Da, doslovno je izbušila tlo Venere. Uzela je uzorke tla kako bi proučila kakav materijal prekriva površinu planeta. A prema analizi, neki od kamenja na Veneri slični su vulkanskim stijenama na Zemlji, posebno o čvrstoj vulkanskoj pepelu i bazaltnim materijalima koji se obično nalaze i na oceanskom dnu našeg planeta. To znači da je vrlo vjerojatno da je Venera imala snažnu vulkansku povijest. I još nešto što je napravila Venera, o čemu se danas rijetko govori. Imala je mikrofon. Tako je čovjek po prvi put čuo zvuk s površine Venere. To nisu bili dramatični zvukovi izvanzemaljaca. Nije bilo čudovišta, nije bilo neobičnih signala. Već tihi šum vjetra i zvuk samog svemirskog broda dok radi pod izuzetno gustom atmosferom. Ali čak i ako je to bio samo običan zvuk, postoji poseban osjećaj kada znaš da dolazi s drugog planeta. Kao da slušaš dah svijeta, koji nikada nije bio stvoren da ga čovjek nastani. Nakon Venere 13 stigla je i misija Venera 14. Ponovno je potvrdila da su mnogi dijelovi Venere puni vulkanskih stijena i prostranih ravnih terena. I nakon toga sve je stalo. Nijedna druga letjelica više nije sletjela na Veneru. Do danas te slike su još uvijek posljednje prave fotografije s površine tog planeta. A pitanje mnogih je zašto se više nismo vratili? Odgovor je jednostavan. Preteško je. Preskupo je. I nagrada je premala u usporedbi s rizikom. A na Marsu? Zato su roveri na Marsu izdržali godinama. Mogu putovati kilometrima i kilometrima dok nastavljaju proučavati okoliš. Ali na Veneri? Najduže što je jedan modul za slijetanje iz programa Venera preživio bilo je samo oko 2 sata. 2 sata. Nakon izuzetno skupe i izuzetno opasne misije. Osim toga, Sovjetski savez se također postupno raspadao od kasnih 80-ih do ranih 90-ih. Prioriteti Zemlje su se promijenili. Gospodarstvo je oslabilo i njihov svemirski program je bio pogođen. U međuvremenu, NASA je odlučila više se usredotočiti na Mars i druge praktičnije misije. I iskreno teško je uvjeriti državne dužnosnike da potroše milijarde dolara na misiju koja možda traje samo nekoliko minuta. Zato je do danas Venera ostala gotovo nedostižna. Tako je blizu Zemlji na kozmičkoj razini, ali kao da pripada potpuno drugačijem svijetu. Planetu o kojem su ljudi nekada sanjali da možda ima života, ali je završio kao jedno od najopasnijih mjesta koje smo otkrili u cijelom sunčevom sustavu.